Interpelaciju koja zahtijeva raspravu i odluku o prijedlogu da se dio prostora sadašnje Mornaričke bolnice u Puli, nakon preseljenja medicinskog sadržaja u novu bolnicu koja se gradi, prenamijeni u dom za starije i nemoćne, potpisalo je 11 opozicijskih vijećnika. Mornarička bolnica već samo opremljenosti, odnosno funkcionalnostima predispozicije za medicinsko-rehabilitacijske svrhe, odnosno radnje, a radi se o izrazito velikom kompleksu, kao što sami znate, ali i povoljnoj lokaciji, a ako gledate iz perspektive prilaza, ima mnoštvo ulaza i pristupnih prometnica u cijeloj okolini samog kompleksa, a to sve govorim jer bi takvo rješenje svakako bilo jeftinije, brže izvedivo, obzirom da je sad sam spomenuo funkcionalnost, dakle puno bi bila prenamjena jednostavnija. Istarski župan Valter Flego već je izjavio da županija razmatra kako najbolje iskoristiti prostor, no do sada se uglavnom govorilo o korištenju tih prostora za studente sveučilišta Jurija Dobrila. Opcija pomoći Pulskom sveučilištu je, ponavljam još jednom, i nama sasvim prihvatljiva i nemamo ništa protiv. Međutim, ne želimo na neki način ostale prioritete staviti sa strane. Normalno je da ovakav jedan kvalitetan prijedlog treba prihvatiti i podržati. Od kada je bolnica upravljačka prava ima regionalna samouprava, u starim zapuštenim zgradama se ipak desilo niz aktivnosti. Pulski gradonačelnik osvrnuo se malo na temu socijalne pravde, predočivši primjer osoba s velikim mirovinama koje imaju pravo na smještaj u domu subvencioniran od strane države. Nije pravedno, socijalno pravedno prema nekome ko možda ima 2000 kuna mirovinu, nema mjesta u tom domu, ali ne može platiti smještaj u privatnom domu jer njegova penzija to naprosto ne pokriva. Zar ne bi bilo pravednije u ovoj zemlji utvrditi koji su to kriteriji, koji su to imovinski cenzus, prihodovni cenzus i reći koji ljudi imaju pravo koristiti državnu subvenciju? Gradsko vijeće jednoglasno je prihvatilo zaključak. S obzirom na to da Mornarička bolnica nije u vlasništvu i nadležnosti grada Pule, te da grad nije osnivač doma Alfredo Štiglić, gradonačelnik prijedlog može samo uputiti Istarskoj županiji na razmatranje.